widzę tu. No mów. Wolę działać. Chodźcie na... No ale nie córka. Upadł na kamerę, mów. Znowu jaka jeden. Mama na płacie. Gotovo prvo. Okreni se sam malo ponovo.
Ja ne stavo da malo bušiš. Jebeno, čavap. Ovako je ona meni jednom upo uklipala, a ja se poznojio s njima i morao ponovo. A sam nam bilo sad dobro. Pa smo sada. Vidite, ništa, kao da smo zaostali vrti. Sreća nisam se krenuo. Tamo s kamerom. Od